Već sad razmišljam za sljedeću godinu, imamo velike probleme oko parkiranja, to svi roditelji znaju, evo ja sam roditelj klinaca koji ide u osnovnu školu, tako da susrećemo se svi sa tim problemima oko škole da je nemoguće parkirati, tako da imamo jednu već dobru ideju za sljedeću godinu gdje ćemo da malo probamo da pomognemo roditeljima, da barem na 5 do 10 minuta ostave svoja vozila. Da ćemo kod svih škola uspjeti, ne verujem, kod nekih ćemo sigurno uspjeti. Tako da to su neki planovi za sljedeću godinu na kojima intenzivno radimo, sada pripremamo i mislim da će to biti pun pogodak.